Dobar dan naši mali i veliki Muo pratitelji. Prošli mjesec pričali smo o tome kako su se slale tajne poruke lepezama u vrijeme rokokoa. Danas je na redu nešto sasvim drugačije. Na redu je klasika. Nakon raskošnog baroka i razigranog rokokoa, umjetnički se stil naglo uozbiljio. Oblici su se smirili, boje ohladile. Krajem 18. stoljeća javlja se klasicizam. Već mu samo ime govori da se ljudi ponovno dive klasičnoj, antičkoj umjetnosti. Oblici posuđa oponašat će one antičke, ali u drugim materijalima. Porculan će biti ukrašen prizorima iz grčke i rimske mitologije ili iz povijesti. Ovaj servis za čaj ukrašen je motivima ruševina Pompeja, rimskoga grada koji je još u 1. stoljeću stradao u erupciji vulkana. Pepeo i lava pokrili su 2 grada. Kad su ih u 18. stoljeću otkrili arheolozi, pobudili su veliko zanimanje javnosti. Sve je bilo sačuvano kao onog dana kada se dogodila katastrofa. U 18. stoljeću arheološka iskopavanja privlače znanstvenike i zaljubljenike u antičke starine. Pompeji su postali nezaobilazna točka na velikim putovanjima, koja nazivamo Grand Tour, a koja su poduzimali mladi plemići kako bi upoznali kulturnu baštinu, prije svega Italije. Takva su putovanja trajala od nekoliko mjeseci pa do nekoliko godina. Današnji je maturalac skraćena verzija Grand Toura, a turisti su ljudi koji vole putovati. Kao posljedica Grand Toura, Veneciju su pohodili kolekcionari, antikvari, poznavatelji umjetnosti iz cijele Europe. Mnogi od njih za uspomene su kupovali slike s prikazima gradova u kojima su bili, poput današnjih razglednica. Prikaze gradova zovemo vedute. Sliku Duždeva palača naslikao je Canaletto, čije su se vedute odlikovale topografskom preciznošću i slikarskom izražajnošću. Tu je i staklena škrinjica s ključem i bravicom. Što mislite, što se u njoj čuvalo? Pod A zlatni prah, B srebrni prah, C brončani prah. Ma ništa od toga. Ovdje se čuvao šećer. Iako je u to vrijeme šećer već bio uobičajena namirnica, ipak se još uvijek držao pod ključem. Tada je potrošnja šećera bila 4 kg godišnje po glavi stanovnika, a danas je oko 50 kg. Možda bi i sada bilo dobro staviti šećer i proizvode koji ga sadrže malo pod ključ. Sigurno mislite da su grčki i rimski hramovi i kipovi u antičko vrijeme bili bijeli. Nisu. Baš kao i većina ljudi danas, u toj su zabludi živjeli i ljudi u vrijeme klasicizma. Zato im nisu uzor bili šareno obojani kipovi, već isprani, posve bijeli, kakvi su nakon toliko stoljeća stigli do nas. Budući da je antika opet in, u manufakturama su izrađivane figure od bijelog, neodsakljenog porculana, koje su predstavljale znamenite ličnosti i vladare. Ovakav porculan naziva se pod A biskvit, pod B keks, C piškot. Odgovor je biskvit, jer je 2 put pečen. Naime, riječ biskvit dolazi od latinske riječi bis, koja znači 2 puta, te kokvere, što znači kuhati. Toliko o klasicizmu u zbirkama Muo. Nadamo se da biste nas rado pozvali na bis. Ali umjesto bisa vidimo se već za mjesec dana kada ćemo pričati o razdoblju čije ime zvuči kao vampir.